Pozdrav, ja sam inspektor Ivan, na današnjem pregledu imam Volkswagen Passat iz 2015. godine s pređenih 164 000 km, dolazi u Comfortline opremi, 2.0 dizelski motor, manualni mijenjač, izdvojio bi od opreme prednje stražne parkirne senzore i LED svjetla, tonirana stražna stakla. Karoserija vozila je u dobrom stanju, nema vidljivih većih oštećenja, pokoje manje parking oštećenje na vozilu. Uređen za mjerenje debljine laka, provjereno je cijelo vozilo. Sve do nekih 150-160 mikrona je tvornički lak, preko 200 bi značilo da je vozilo lakirano. Unutrašnjost vozila, sjedala nisu nigdje oštećena niti poderana, su vozačevo i vozačevo podesilo po visini. Auto mirno radi, mijenjač lijepo šalta, stvarno se auto lijepo vozi, 110 kW. Ima dodirni ekran, automatsku dvozonsku klimu, grijanje prednjih sjedala, punjač, kožni volan s komandama, sva četiri podizača stakla su na struju. Stražnja klupa, također u dobrom stanju, nije nigdje poderana ni oštećena. Odvojiva je nastup za ruke i iza se nalazi individualni klima uređen. Stražna sjedala su preklopna. Ide pek. Vozilo će danas biti na Neostar platformi, možete zatražiti za njega probnu vožnju, doći da pogledate i isprobati u živo, a probne vožnje na inspektor koji s vama prođe cijelo vozilo. Neostar jamstvo za ovo vozilo je 6 mjeseci. Lijepi pozdrav i vidimo se na probnoj vožnji.